dragi sljedbenici. Ima nešto što mi se zove čanik, moderni, ljetni novčanik, hitno idete što imate, osušite kosu, a imate kad ste gladni, razumijete, znači starinski mljevač mesa, mljevač, znači uše, meso, čekaj, malo. Svale mora biti malo profesionalni snimatelj jer on bilo mu je nešto smiješno pa mora prekinuti. Mljevač mesa, starinski, znači pričistite ovdje, recimo kad plavate, pričistite kad se smogurite, stavite tu, možete sve recimo stani roman, on izbacuje meso, mljevač mesa, čuvajte unutra, sad da to vrati priču i tu se okriče. I on od svega, recimo stavite, ne znam, ovo i izbacujete za ćevape meso. Znači teče naslov koji ste vidjeti, to je mljevač, se zove mesa, gledajte došli stvari izbljivite unutra. To je nevjerojatni mehanizam, meni ogromne novce nudili, vidite, to švaćate me. I to se vrti, i tu izlaže mljeveno meso. Hvala vam lijepa, ovo možete naručiti sve preko KJV, mljevač mesa, željezni i on sve što ubacite pretvara u meso. Hvala lijepa.